Gledate Studio 4. Naš gost je Nenad Matić, vijećnik Zagrebačke skupštine, čelnik stranke Zelena lista koja je dio vladajuće koalicije u gradu Zagrebu. Svojevremeno je bio i čelnik i glavni tajnik HSS-a, sve dok s brojnim nezadovoljnicima nije istupio iz stranke. Dobrodošli u Studio 4. Hvala. Dotaknut ćemo se zelenih tema, gradskih tema i svjetonazorskih tema, no krenemo sa gradskima. U Zagrebačkoj skupštini u posljednje vrijeme je vrlo burno. Što se događa, je li vladajuća koalicija ugrožena? Pa ja mogu vam tehnički reći što se događa, ne mogu predvidjeti što će se dogoditi u četvrtak jer nisam u strankama koje u ovom trenutku na odborima su glasale ili bile suzdržane ili protiv rebalansa proračuna grada Zagreba, nekih drugih točaka i moram priznati da će u četvrtak biti zanimljivo, da ćemo vidjeti što se događa. Ja vjerujem i nadam se da ima 26 ruku za rebalans proračuna koje treba baš 26 ruku, znači nadpolovičnu većinu svih gradskih zastupnika, ali po javnim istupima Neovisnih za Hrvatsku i po nekim najavama čini mi se da će i oko te točke, ali oko dosta drugih točaka biti preglasavanja. Je li moguće da će Neovisni izigrati dogovor sa Milanom Bandićem? On je svoj dio ispoštovao. Pa ja se nadam da neće, ni sudjelujem u pregovorima, ne znam koji su pregovori, ali sigurno sa promjenom trga Maršala Tita je gradonačelnik Milan Bandić napravio veliki ustupak i u političkom spektru dosad možda jedan od manje viđenih poteza da se toliko koalicijskom partneru prvi mjesec, dva izađe u susret i ako nakon toga oni ne budu rebalans podržali, a rebalans nema nekih spektakularnih u sebi problematičnih točaka da bi sad rekli da su tu neke nove fontane, 100 milijuna ili nešto što bi njih smetalo da konkretno nabrojite 4 razloga i kažete baš zbog toga neću jer su to baš krupni problemi. Normalno da ima nekih cesti, neko bi asfaltirao lijevu cestu, neku desnu, ali to nisu uvjeti za neusvajanje rebalansa proračuna. Fali mi tih nekih ozbiljnih uvjeta i ozbiljnih stvari zbog kojega Neovisni za Hrvatsku ne bi glasali za proračun. Nagađa se u medijima da se formira jedna vrlo bizarna koalicija u kojoj bi neovisni pružili ruku Radi Borić, Mati Kapoviću. Tu se događa preklapanje saborske većine, odnosno nepreklapanje saborske opozicije. Neovisni za Hrvatsku su dio opozicije u Saboru. Vlada predlaže novi zakon o izboru čelnika lokalne, odnosno regionalne samouprave, gdje on njima daje mogućnost da ako se ne usvoje proračun ne ostaju gradonačelnici, nego ide skupština na izbore. Neovisni za Hrvatsku se tome protive kao oporba u Saboru. Sad su tu točku stavili i na gradsku skupštinu grada Zagreba i oni će tu glasati najvjerojatnije po onome što im je prva stvar, a prva stvar im je da su opozicija na nivou Republike Hrvatske i, kao što ste rekli, u nekim zaključcima će biti zajedno glasati ekstremna ljevica i desnica. Dakle, vrlo nepredvidiva situacija. Pa nepredvidiva situacija je vrlo zanimljiva, to me ne veseli, ja bi rađe da bude jedna stabilna većina, da počnemo projekte u gradu Zagrebu što brže i kvalitetnije raditi, a ne da se bavimo preglasavanjima. Samo da napomenemo, kada se usvojila strategija razvoja grada Zagreba, nama je glavna rasprava bila o rodnosti. Znači, uopće nije gospodarski razvoj grada Zagreba bio u prvom planu da govorimo gdje će biti industrijske zone, da li ćemo možda za 1 kunu davati prostor nekome ko će otvoriti novih 1000 radnih mjesta, nego smo mi zapeli u rodnosti, u Istanbulskoj konvenciji i u tim nekim ideološkim pitanjima koje nas uvijek vraćaju i sada i Skupština grada Zagreba nažalost postala poligon kao i Sabor Republike Hrvatske gdje se o ozbiljnim ekonomskim temama razgovara 5 minuta, a o nekim ideološkim ako treba i cijeli dan. I dok se zastupnici iscrpljuju na ideološkim temama, još je jedna tema u pozadini, a to je sam zakon o lokalnoj samoupravi. Čuli smo čelnike neovisnih. Oni tvrde da je zakon skandalozan. Koja je vaša pozicija? Pa moja pozicija da je pitanje da li je Hrvatska bila spremna 2009. za neposredan izbor gradonačelnika i načelnika. Tada smo došli u poziciju da U Zagrebu je očito svejedno. Pa nije, nego naprosto smo došli u poziciju, prvo su naše neke županije heterogene, da stvarno ti župani većinu ponavljaju mandat. Oni, recimo govorimo o županima, oni u 95% mandat ponavljaju, osim ako naprave neku skandaloznu grešku ili nešto pogriješe, pa ih se same makne. Drugo, oni nemaju mehanizme kontrole, a treće, sigurno nije dobro da ih se sada na ovaj način može rušiti, da oni svaki proračun moraju paziti što rade, jer skupština u biti ni nema svoju ulogu. Vi imate danas da gradonačelnik grada Zagreba, ali to su i načelnici općine ili gradonačelnici gradova, ja sam to prije rekao, znači svaki gradonačelnik može nadzorni odbor komunalnog poduzeća, to je u Zagrebu Holding, promijeniti rano ujutro, pozove javnog bilježnika i promijeni ga. Dok u nekim ozbiljnim firmama, evo sad nije baš in, ali ja sam tada govorio kao sintagmu, a Todorić ne može tako ni u Agrokoru raditi.
jer mora sazvat, mora poslati dnevni red. Znači ovdje gdje je skupština društva, čelnik lokalnog tijela, imaju veliku vlast. Kada imate veliku vlast, kada ne morate 10-ak, 20-ak, 30 ljudi pitati što da taj dan radite, onda normalno ljudski je u prirodi da se malo, ako smijem tako reći, i opustite. Ja mislim da kad smo već otišli u neposredan izbor gradonačelnika, načelnika, da to nismo trebali napraviti. Da nismo bili zreli kao društvo za tu mogućnost da ljudima dajemo tolike ovlasti i vlast, a sad smo u tom nezgrapnom modelu da se kompetencije skupštine gradonačelnika moraju fino, ako smijem reći, finim rezom i fino usuglašavati, pa primjerice mu plaću određujete vi u skupštini, pa ga možete time zezati u vijeću, pogotovo općinske načelnike. Puno problema na terenu ima, što mislim da nije dobro i mislim da bi se neko trebalo ozbiljno reformom zakonodavstva lokalne i regionalne samouprave pozabaviti. Je li onda ovo što se događa u Zagrebačkoj skupštini korištenje postojećih mehanizama dok traju? Pa ovo u Zagrebačkoj skupštini je korištenje postojećih mehanizama, ali ovo u Zagrebačkoj skupštini je problem toga da ljudi koji su u skupštini si možda uzimaju veće ovlasti nego što ima skupština po zakonu, a gradonačelnik ima velike ovlasti zakonom, ali mu nominativno treba skupština da odobri te odluke. Vi ste jedan jedini zastupnik Zelene liste u skupštini. Koja je vaša pozicija? Pa naša pozicija je u ovom trenutku, išli smo zajedno na izbore sa gradonačelnikom Milanom Bandićem. Nakon raskola u HSS-u, odnosno nakon što smo HSS-u rekli što misli, suprotstavili se samovolji Kreše Beljaka, ja sam suspendiran, i onda smo odlučili jedan dio iz Gradske Zagreb, našao po 700 članova, izaći iz HSS-a, oformiti svoju stranku radi da preživimo lokalne izbore, znači da se i kandidiramo, da po mjesnim odborima i gradskim četvrtima ljudi mogu nešto napraviti za svoj, kad mi velimo, fratalj sveta, jer puno tih i dama i dečki su u mjesnim odborima, gradskim četvrtima vijećnici, njih najviše zanima da pomognu svojim mjesnom odboru gradskoj četvrti i politička stranka im tome služi. Znači ne nekakvi, ako smijem reći, visoki ideološki ciljevi, nego žele u gradu Zagrebu da njihov kvart, njihova gradska četvrt, njihov mjesni odbor što bolje živi. I zašto smo na izbori, imamo 7 vijećnika u gradskim četvrtima, 17 u mjesnim odborima, imamo 5 predsjednika mjesnih odbora i pozicionirali smo se, evo samo da kažem, možda ponovili smo rezultate HSS-a iz 2013. Jedino imamo zastupnika u skupštini manje, ali nama to ni nije toliki prioritet. Bitno je da smo ko ekipa dobri, da dobro funkcioniramo i da možemo neke svoje politike provoditi. Ali zašto Zelena lista? Čuli su se prigovori s ljevice da to možda i nije najsretnije ime. Pa nije nijedno ime sretno, ja sam gledao, znate, imate zelenu stranku, zeleni forum, sve postoje. A ta stranka je ugašena kada su dio stranaka se ugasio, kada su išli u orah. I naprosto na tržištu ime je slobodno, nemate nijedno drugo ime, nije zelena lista, da ne mislite da mi je došlo 100 ljudi ili 1000 članova, da je to neka snaga bila. Naprosto ta stranka je nestala, ugašena je, bilo je slobodno ime, mi smo ga formalno pravno je to slobodno uzeli, pa još je bila bolja ideja. Neki su mi kolege predlagali da napravimo stranku koja bi se zvala Zelena akcija. To bi tek bio problem, jer bi onda aludirali na udrugu koja postoji i koristili se njihovim, a ona je puno jača od zelene liste, to mi nije palo na um, ali nije bilo slobodnih imena. Sada Zelena lista ima koliko članova? Pa sada smo na 950 članova u gradu Zagrebu. Još se nismo počeli širiti iz grada Zagreba, ali sada ćemo krenuti. Imamo jasnu strategiju, dogovorili smo se model, radimo izborne jedinice oko grada Zagreba. Normalno ako nam se negdje jave ljudi iz bilo kojeg dijela Hrvatske, tu ćemo onda krenuti intenzivnije raditi, ali mi se svojim radom i, ako smijem reći, agresivnim nastupom koncentriramo na Zagreb i okolicu Zagreba. Ako se negdje pojavi nešto, to će biti super. Zelene teme ćemo pokriti, bit ćemo vrlo aktivni u tom polju, jer ne vidimo, samo da vam to kažem, ja zaštitu okoliša o kojem sam i radio, ne vidim samo kao aktivizam da ste uvijek protiv nečega. Jer, nažalost, kod nas je zeleno postalo da su to ekipa koja je uvijek protiv nečega i koja ne zna što bi htjela, a zna što ne bi htjela. Mi tvrdimo da zeleni nisu ni lijevo ni desno, već naprijed, i mi želimo ići prema naprijed, odnosno pomoć i u gradu Zagrebu i u drugim jedinicama lokalne i regionalne samouprave kako da se riješi probleme. Da li gospodarenja otpadom, da li sutra energetike ili bilo polja gdje je zaštita okoliša vrlo važna. Ni lijevo, ni desno, ni naprijed. Već naprijed. Samo naprijed. Samo. Dakle, u odnosu na HSS, ono što je on bio i ono što je on sada, gdje je Zelena lista? Pa Zelena lista je u centru. HSS je otišao u lijevi centar, odnosno HSS je otišao u koaliciju sa SDP-om, a onda da bi se opravdala koalicija sa SDP-om se počinju i neke programske smjernice koje su u novijoj Hrvatskoj prisutne u programu, ali koje su prisutne i u programu od prije, se počinju mijenjati i prilagođava se volji predsjednika stranke i njegovom putu koji on odabrao, to je koalicija sa SDP-om, jer je činjenica da HSS može preživjeti jedino ako ga HSS SDP ako ga zašlepa i ako mu da mandati na idućim izborima. Do sad izvanredni izbori, da HSS mora ići sam na izbore, ne bi dobro prošao. Ono što je problem u tome da je Krešo Beljak
na skupštini kada je pobjedio, sasvim na drugim obećanjima dobio izbore, da jedna Marijana Petir koja ga je podržala sigurno nije znala da će on reći nakon toga da će ukinuti vjeronauk u škole, jer on rekao da će oni zajedno voditi stranku, ovo sigurno nije smjer kojim bi ona vodila stranku s njim, da je ostala u stranci. Jedan Stjepan Kočić ga sigurno ne bi podržao da je onda rekao da će biti za ukidanje županija, a niti ni niz načelnika i gradonačelnika općina gdje on sad govori da treba veliki kotarevi se raditi, veliki centri, odnosno ukinuti manje općine. Znači, u govoru Stjepana Radića, njegovom životu, kao od svakoga od nas, vi ćete naći opravdanje za bilo što. Jer je čovjek bio intelektualac, pisao je puno knjiga, puno govora i on je nekad se posvađao sa crkvom, nekad ju je hvalio. Normalno, kada vam treba nešto, vi ćete naći u njegovom govoru taj detalj da on tam jednog svećenika napao, ali činjenica da je HSS-ov pozdrav vjera u Boga i seljačka sloga i da HSS je demokršćanska stranka i članstvo HSS-a je što god Krešo Beljak misli o tome. Ako smijem na osobnu razinu spustiti ovo pitanje, kako vi osobno gledate, kako se osjećate kad vidite što se sve mijenja u HSS-u? Pa osjećam se loše zbog ljudi koji su ostali u HSS-u, ali ja moram priznati da sam svoju obitelj i sebe i svoje prijatelje poštedio novih šokova, jer da nismo izašli iz HSS-a, mi bi danas opet rušili Krešu Beljaka, nalazili se kao što se neke grupe sad nalaze. Štef Kožić je dosta nezadovoljan radom Kreše Beljaka i pokušava sad se izboriti za mijenjanje tih pozicija. Ja bi sad išao na neke sastanke, čitao statute, borio se, a sve to nema smisla jer je on uveo u hrvatsku politiku nešto novo, a to je da vi možete suspendirati sve ljude koji vam ne pašu ili koji nisu za vas, ako sjećate one velike sjeće od 90 ljudi, pa je kasnije suspendirao i mene, a možda gledateljima samo da kažem, jer ljudi ne doživljavaju to ozbiljno. To vam je kao da Andrej Plenković danas suspendira SDP, Davor Bernardić oduzme građanska prava, onda raspiše izbor i sad veli sad idemo na izbore. A SDP-a nema, jednostavno ne postoji kao stranka. To je Krešo Beljak napravi unutar HSS-a, to su vojne diktature, ali kada tada preuzmete stranku ili državu, nažalost, niko s vama ne želi surađivati i ne možete kao zemlja napredovati. Imamo primjer Sjeverne Koreje gdje se jasno vidi da jedan takav zatvoreni sustav ne funkcionira dobro. Drastičan primjer. Pa dobro, ja sam slikovito to opisao. Vaša pozicija Zelene liste kao one koja je istupila iz HSS-a, primat ćete dalje nezadovoljnike? Pa mi smo iz HSS-a, to su časni, pošteni ljudi, spremni primiti bilo koga, ali također nam dolaze ljude koji će nam doći, nam dolaze puno ljudi koji nisu članovi, znači imamo oko 700 članova HSS-a, 250 ljudi koji nisu bili članovi HSS-a prije i mislimo i zelene stranke koje su nestale u međuvremenu jer je zelena scena u jako lošoj situaciji, probao to objediniti, poručujem svima njima da se jave, ja ću kratko samo reći, nešto znamo o zaštiti okoliša i što se tiče održivog razvoja, to mi je i magistarski rad marketing održivog razvoja, ali ono što je bitno, znamo organizirati političku stranku, imamo dobre međuljudske odnose, znamo funkcionirati, ako nama dođete u ekipu, vjerujte da ćete svoje teme i svoja područja moći dobro braniti i niko neće biti suspendiran. Hoće li tu biti svjetonazorskih problema unutar same stranke? Kažete, imate s jedne strane HSS-ovce koji su demokršćani, s druge strane zelene ideje se obično pripisuju ljevici. Pa ja vidim u centru zelene, čak možda kada bi rekao centar malo, možda desno, ali centar. Ja ne mislim da mi, što se tiče svjetonazorskih pitanja, da je zelena lista, daj Bože da bude, da ima 30-40 saborskih zastupnika, da je ključno u tim odgovorima, ali mi se njima ne smijemo opterećivati, mi moramo riješiti ono i pokušavati riješiti sa svojim snagama što su naša područja rada. Naša područja rada su i zaštite okoliša, održivog razvoja, energetske učinkovitosti, tu ćemo si dati truda, normalno i razotkrivati, kao što smo sa Tolušićem se, što se tiče pravilnika, neke stvari koje loše radi, javno smo rekli, znači javni rad je uvijek taj da vi upozorite na nepravilnosti u pojedinim ministarstvima ili u pojedinim državnim službama, ali temelj su nam naše teme, njih ćemo se držati, ali tu razlika neće biti niti svjetonazorskih problema, jer mi nismo zadojeni. Znači, ja cijenim i poštujem sve ljude iz lijeve i iz desne strane. Mislim da svako dok ne krši zakone Republike Hrvatske može izražavati svoje stavove, može u stranci izražavati svoje stavove, može u javnosti. Kada donesemo neke odluke idemo ih zajedno provesti. Ako ne želiš provesti, distanciraj se, reci sad mene pustite sad jedan dan na miru ili jednu godinu jer ja ne želim raditi taj prosvjed protiv, ne znam, spalionice ili ne znam što drugo. I okej, to je tvoje pravo. Kao ekipa funkcioniramo vrlo otvoreno. Ne sad, to je stvarno jedan dobar, pošten tim ljudi gdje se sve razgovaramo. Ja sam rekao prvi puta kada ćemo se u stranci preglasavati, ukinut ćemo stranku, jer preglasavanje je početak razdora. Koliko je Zagreb daleko od tih zelenih ideala za koje se zalažete? Pa Zagreb mora puno raditi što se tiče zelenih ideala. Ono što je loše za Zagreb, da je industrija gotovo uništena u Hrvatskoj, ali i u Zagrebu. Dobro je da nam stvarno okoliš nije toliko zbog toga uništen, znači mi nemamo
tvorničke dimnjake oko Zagreba. Na odlaganju, gospodarenju otpadom i što se tiče raspolaganja otpadom moramo puno raditi, svi si moramo dati truda i tu ne ponestaje vremena, jer nas rokovi Europske unije stišću, tu neki ljudi to možda i neozbiljno shvaćaju. Evo sad smo imali raspravu na odboru gdje se paralelno radi jedan proces, pa je kolega tražio da se pričeka dok se donese plan gospodarenja otpadom grada Zagreba, da tek onda počinjemo pripremati tender za natječaj. Ali time ćemo se jako usporiti. Moraju se stvari raditi paralelno i moramo kao država, i tu ja pozivam i SDP i HDZ kao najodgovornije, da neke prioritete što se tiče ekologije i što se tiče gospodarenja otpadom definiramo. Ja znam da nitko ne želi u svojoj blizini lokaciju odlagališta, ali mi moramo imati centar za gospodarenje otpadom negdje. Pa dajte da politika odredi 5 ili 10 lokaliteta ili 20 u Republici Hrvatskoj, kompromisno kaže to je to i da svi to zajedno branimo, jer Hrvatska nema vremena za sakupljanje jeftinih političkih poena, jer sada, danas što god predložila vlada ili jedinica lokalne samouprave, opozicija je protiv, koju god logiku. Ali nemaju rješenje da vele, ne, mi smo protiv ovoga, ali predlažemo 20 km dalje ovu lokaciju. Ali kad kažete nemamo vremena, prijete nam i kazne? Prijete nam i kazne, već počinju što se tiče i grada Zagreba i Republike Hrvatske. Pročistači, tu puno kasnimo što se tiče pročistača voda. Jakuševac nam je nekakva naša zagrebačka tempirana bomba. Nadamo se dobrobiti Europske komisije, ali problem ako oni neće biti dobrohotni. Ako oni stvarno u jednom trenutku se postave vrlo čvrsto, ako nam daju određene čvrste rokove i kazne, a kod nas prostorna dokumentacija i sva zakonska legislativa je toliko dugačka da ovi ne mogu to shvatiti u Europskoj uniji, da mi, da bi donijeli neki zakon, moramo, ili što se tiče općina i gradova, moramo usuglasiti političke stavove. Ako je državna vlast, sada HDZ, ako je u nekoj županiji SDP, sigurno nećemo ni jedan kompromisni prijedlog donijeti. Koliko gradska skupština i koliko sam gradonačelnik ozbiljno shvaćaju ove probleme koje ste naveli? Pa gradonačelnik ih shvaća. Ono što je njegov problem, ja mislim da on zbog... Znači, to je, morate se educirati, ja malo znam o tome, morate se okružiti strukom, mislim da on mora učiti o tome puno, ritam mu je takav po njegovim dnevnim rasporedima da je svaki dan na nekom problemu i rješava goruće probleme. Ono što mu ja pomažem i sada radimo i sa zagrebačkom ekipom i iz Čistoće i iz Centra za gospodarenje otpadom, da probamo napraviti tim ljudi koji bi mu dalo prijedloge rješenja pod navodnike gdje se on treba samo potpisati. Znači da ga se informira, da on točno zna koji su modaliteti rješenja problema i da on bude za to. Jer život vam je takav, njega vuče 100.000 ljudi dnevno za rukav i onda ide sanirati kanalizaciju, cestu gdje je problem. Otpad se gomila i čeka da eksplodira. Ali on danas nije problem, kao i zdravlje kada se u čovjekom tijelu nešto događa. Možda vam danas nije problem, ali ako ne riješite problem, za tjedan dana će biti puno gori ili ne daj Bože za mjesec, dva. Tako je i sa odlaganjem otpada. Ako danas ne vodite brigu o njemu, ono se pogoršava. Hvala vam što ste bili gost Studija 4. Hvala vam na pozivu.